Zahvaljujući sredstvima koje je osigurala općina Kalesija za kupovinu zemljišta u mjesnoj zajednici Memići, 11 porodica čije su kuće uništene tokom poplava i klizišta 2014. i 2018. godine dobit će novi krov nad glavom. Kuća će se graditi donatorskim sredstvima, bit će plasirana putem UNDP-a. Općina im donira zemljište u vrijednosti, mislim da je to cirka 20.000 maraka. Pronašli smo donatora, napravit ćemo 11 kuća i smjest naših 11 porodica koje zaista su od 2014. pa evo do danas ili bili postanari ili su se snalazili na svoj način. Osim što je općina u budžetu osigurala za najugroženije stanovnike novac za kupovinu zemlje, finansirat će i izdavanje urbanističke i građevinske dozvole, kao i svih potrebnih priključaka za dostojanstven život ovih porodica. Kuća je bila privremeno, nije još bila završena skroz, ali klizište malo je 2014. klizište je bilo. Tako da su kuće ispod moje kuće protonule i moja je kuća blizu toga i da smo morali da se iselimo. Sada što nam je načelnik obećao i da nam odradi, zahvaljujemo se tome i ostali smo bez ičega, a sad smo, hvala Bogu, pomoću načelnika i njegovog rada završili ovo što moramo sada dobijemo. Početak je bio 2014. a 2018. je skroz jedan društvo. I danas dan radi zemljište. Sve i jedin koji su došli geolog, to nam je rekao. Mi iz gore gubimo sve. Prvo ne bramo uopšte građanske dozvole. Onda, to je jedna ugrožena vrsta koju mnogi nisu imali sluha. Do 2018. kad je došao načelnik Džafić, najbolje sluh imao. I njegovi saradnici. Nisam imao mnogi sluha. Kome se god obraćali, pa čak i Crvenom križu. Ja sam čovjek bez primanja. Bez primanja. Prihoda nikakva. To je sigurno. Gdje god sam išao, obišao i Crveni križ, nisam imao sluha. Jedno ovaj se čovjek našao i njegovi saradnici. A nama mnogo znači. Kuća će biti građena prema evropskim standardima građenja. Računa se da će cijeli projekat, uključujući budžetska i donatorska sredstva, iznositi 350.000 maraka.